S moje strane danas držim da dvije teme su na neki način aktualne i tiču se, u stvari direktno se odnose i informacije su same po sebi bitne za naše sugrađane. To je prije svega javni poziv vezan za spomeničku rentu koji je otvoren ovaj tjedan i nekoliko riječi ću reći vezano uz poreze, odnosno uz učinke porezne reforme na grad Karlovac, znači izmjene poreznih stopa i svega onoga što je vezano uz poreznu reformu. Nastojat ću naravno biti sažet koliko mogu, da ne idem sad u detalje. Sve ove informacije oko spomeničke rente naši sugrađani, pogotovo onaj dio naših sugrađana kojih se to direktno tiče, mogu vidjeti na našoj mrežnoj stranici. Ove godine u gradskom proračunu smo za natječaj ili javni poziv za spomeničku rentu izdvojili 200.000 eura. Više je, nešto je više nego što je bilo prošle godine. Prošle godine je nešto i ostalo novaca, utrošeno je nekih 70.000 eura za 6 objekata. Ono što je posebno važno, i to pozivam prije svega sve suvlasnike ili vlasnike u gradskoj četvrti Zvijezda, dio Banije, Dubovac, uglavnom ljudi znaju koje su to ulice, da stvarno provjere uvjete javnog poziva, odnosno sam pravilnik koji je isto tako dostupan na mrežnim stranicama grada. Naime, ove godine smo otišli ipak korak dalje, slušajući prije svega i sugestije sugrađana. Naime, jedna od bitnih promjena je bila ona stavka u pravilniku da nema dugovanja prema gradskim tvrtkama. S obzirom da nam se dogodilo da je za neke minimalne iznose neki prijavitelji nisu mogli proći na pozivu, u ovom novom pravilniku smo to izmijenili i to smo makli. Naravno da to ne znači da ta neka dugovanja oni neće morati podmiriti, ali i to nam je bio nekakav način da ipak pokažemo da brinemo u konačnici o cijelom gradskom sustavu. Ovdje, upravo zbog vrijednosti ovog poziva i u konačnici zbog činjenice da suvlasnici i vlasnici moraju izdvojiti i svoja sredstva, smo onda to u ovom pozivu makli. Radi se o svim zaštićenim pojedinačnim objektima kulturnog dobra, tamo gdje se u stvari naplaćuje spomenička renta. Inače, ovih 200.000 eura, tu je 100.000 eura same naplate spomeničke rente, a ostalih 100.000 su opći prihodi grada Karlovca. Ponavljam, poziv je upućen ne samo za gradsku četvrt Zvijezda. Evo, ja ću ovdje možda istaknuti Baniju. Mislim da tamo ima prostora za iskoristiti ova sredstva i tu pozivam vlasnike da stvarno vide na koji način se mogu angažirati. Pogotovo jer nekako očekujem da će Banija godinu sljedeću, dvije, ipak u tom dijelu napraviti korak naprijed. Ide obnova Banijanskog mosta, tako da nekako sve bude na istom tragu. Ovdje još vezano za ovu temu moram naravno istaknuti i novi zakon koji je donesen u Hrvatskom saboru, a kojim se u stvari predviđa da će u ovakvim slučajevima, pogotovo kod pojedinačno zaštićenih kulturnih dobara, i Republika Hrvatska sa svoje strane sudjelovati sredstvima. Mi kao grad smo preuzeli obvezu da ćemo i mi sa svoje strane sudjelovati sa 1/3, tako da ide 1/3 grad, 1/3 Republika Hrvatska, 1/3 suvlasnici, s tim da pravilnici koji su vezani uz taj zakon nisu još donešeni, tako da ovaj naš poziv još nije naslonjen na taj zakon, ali našim građanima u stvari otvara prostor da ne čekamo taj zakon, nego da mi jednostavno krenemo svojim putem. Što se tiče samih radova, oni su vezani uz obnovu pročelja, statičku sanaciju, u jednom dijelu naravno stolarija, pa najveći dio je do sad i korišten za obnovu krovišta. To je stvarno jedna, ja mislim, stvarna podrška. Ono što je tu još samo bitno spomenuti, grad Karlovac će sa svoje strane osigurati nadzor nad tim radovima kao što je bilo i do sad. Znači, zaključno uz ovu temu, poziv je stvarno svima
kojih se ovaj poziv tiče da provjere, da vide i evo, ja ću sa svoje strane reći i da se angažiraju. Što se tiče druge teme vezano za poreznu reformu koja je već u Hrvatskoj imamo tu temu porezne reforme već dosta godina. Evo, mi smo još prošle godine na Gradskom vijeću donijeli odluku koja je vezana uz porez na dohodak i mislim da na plaćama u veljači će se vidjeti i te smanjenje stopa poreza na dohodak. U gradu Karlovcu je niža stopa na 19%, viša je na 29%. Malo kad se usporedimo sa drugim gradovima, mislim da su te porezne stope u Karlovcu među najnižima u Republici Hrvatskoj i ono što smo i kad smo radili naše analize ili izračune na koji način i kako što se tiče poreza na dohodak reagirati, naša osnovna, pa i to ću reći, politička postavka je da smanjujemo porez na rad, a da ove neke druge elemente poreza promišljamo u kontekstu onih sredstava koji su potrebni prije svega za komunalno uređenje. Onako malo simbolički ili slikovito rečeno, za isti posao učiteljica u Zagrebu će imati 3, možda i više posto neto manju plaću od učiteljice u Karlovcu. Odnosno, medicinska sestra u Karlovcu će imati 3,5% veću plaću za isti posao od medicinske sestre u Zagrebu. Naravno da tu ne treba sad to gledati na razini nekakvih natjecanja među gradovima, ali da, trebamo razmišljati u tom kontekstu da je nama cilj, moram to reći, da stvarno, pogotovo ova specifična zanimanja, specifične poslove koji na kraju krajeva zahtijevaju posebne vještine, da na toj razini budemo konkurentni na razini cijele Hrvatske. Ona tema koja je uzimala dosta prostora i dosta je zanimljiva u Hrvatskoj, naravno da sama po sebi onda izaziva i reakcije, to je ona tema poreza na kuće za odmor, odnosno poreza na nekretnine. Mi smo 2023. godine donijeli odluku gdje smo porez uveli, odnosno uveli smo porez na kuće za odmor i tada smo donijeli odluku da taj porez bude 2 eura po kvadratu. Kako je porez na kuće za odmor preimenovan ili na neki način preslikan na porez na nekretnine, mi nismo odlučili mijenjati taj iznos od 2 eura, tako da nećemo donositi novu odluku na Gradskom vijeću, nego ćemo jednostavno ostati kod ove odluke. Tako da što se tiče poreza na nekretnine, tu će ostati ta 2 eura. Ono što je za naše sugrađane posebno važno je da se porez na nekretnine ne plaća za stanove, odnosno prostore gdje građani stanuju i ne plaća se za one stanove gdje postoji ugovor o dugoročnom najmu kojeg građani sklapaju sa svojim najmoprimcima. Reći ću i moj stav je, a ako ćemo sad malo ići detaljnije, mislim da to je jedna od mjera koja bi trebala malo u jednom dijelu, neće ona u potpunosti, ali u jednom dijelu utjecati na temu priuštivog stanovanja, a to je da stanovi trebaju prije svega služiti za stanovanje. I to je nešto što je u stvari nekako, čini mi se, poseban izazov. Pitanje je, uvijek se postavlja pitanje hoće li ova mjera ili ovakav porez na nekretnine potaknuti suvlasnike i vlasnike da stave svoje prazne stanove na tržište. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo nakon ove godine dana što se je tu posebno dogodilo, odnosno je li došlo do kakvih pomaka prema naprijed, ali načelno držim da ove porezne izmjene vezane uz porez na nekretnine na neki način bi ipak trebale donekle lagano mijenjati svijest u tom kontekstu da se prazne nekretnine stvarno, ono što se kaže, stave na tržište po nekim realnim cijenama. Tu je isto tako važno spomenuti i ovaj porez koji je vezan uz paušale za objekte, odnosno koji služe za iznajmljivanje, za kratkoročni najam. Tu prije svega mislimo na ovaj turistički dio. Mi to nismo mijenjali, iako smo imali mogućnost povećavati
te iznose, tako da je to u Karlovcu po krevetu na području Karlovca, odnosno zone Karlovac iznosi 110 eura, a u samom gradu Karlovcu van toga, to iznajmljivači znaju, je 55 eura. S tim da smo taj iznos smo u stvari s njima 23. dogovorili, uskladili, tada im je to bilo prihvatljivo, vjerujem da će biti i sad. Zašto nismo mijenjali te paušale, odnosno te iznose odnosno zašto ih nismo povećavali? Mi smo svjesni da mi u gradu Karlovcu imamo određeni broj lokacija, odnosno određeni broj naših građana koji iznajmljuju svoje objekte za turistički najam, ali smo isto tako svjesni da nam nedostaje hotelskih kapaciteta. I realno držimo da na ovaj način smo uvažili i tu činjenicu. Hoće li se to jednog dana promijeniti? Ja se iskreno nadam da hoće. Da ipak, kad govorimo o turizmu, imamo i taj element viših kapaciteta ili većih kapaciteta u hotelskom smještaju, ali do tada smo na neki način, držimo da je ovo s jedne strane održivo, prije svega za iznajmljivače, a da onda ima i svoje logike kad je o turizmu riječ. Evo, to su te neke dvije teme koje sam htio s vama podijeliti. Ponavljam, negdje na tragu svih naših aktivnosti protekle godine, mislim da smo tu i dosta smo to komunicirali, mislim da smo dosta postavili cijeli taj porezni sustav u gradu Karlovcu, da smo ga postavili na neke zdrave noge. Opet kažem, cilj je smanjivati porez na rad, cilj je da ljudi dobivaju veće plaće zbog svog rada, a sve ove ostale aktivnosti koje su vezane uz komunalnu svakodnevicu financirati iz nekih drugih prihoda. Eto, hvala vam lijepo. Otvoren sam za pitanja vezano uz ove teme, ali uz bilo koju drugu temu. Možda meni informacija vezana za poreznu reformu. Znači, novi zakon o upravljanju zgradama je donešen i imamo svi priče o tome da se neće moći klime mijenjati i to, pa me zanima da li se zna ko će to uopće nadzirati takve stvari i kome će eventualno ići prihod kazni. Ja sam čuo da su to gradske. Znači ovako, zakon o upravljanju zgradama, moram reći da sam bio na dva ova događanja, odnosno skupa predstavnika suvlasnika. Jedan je organizirala tvrtka Inkasator, jedan je organizirala tvrtka gospodina Petračića. I ne mislim sad samo, ne govorim samo u ime tvrtki koje upravljaju, nego i u suvlasnika. Vidim da je dosta ljudima, mislim da su te neke, ili većina tih odluka je legla onako i svi su nekako i očekivali nekakav takav zakon i moram reći da sam i u Saboru sudjelovao u nekim aktivnostima i raspravama. Ono što je bitno, tu ima još nekih elemenata, nekih pravilnika koje treba donijeti, ali ovo kako je zakon sad postavljen, on definitivno otvara prostor da se upravljanje zgradama prije svega strukturira puno bolje, a s druge strane da se ti neki operativni, tehničke stvari lakše rješavaju. Da, obvezu nadziranja, ajde, pa ćemo onda reći reguliranja cijelih tih nekih procesa unutar tog zakona će preuzeti komunalno redarstvo grada Karlovca. Mi smo na tom tragu već odradili na razini gradske uprave i neke sastanke, čekamo još te neke pravilnike. Mi ćemo morati pojačati naše komunalno redarstvo, znači ova ekipa koja sada radi pod sobom ima i svakodnevni posao komunalnih redara, ima i prometno redarstvo, ima i ovaj dio koji je vezan za poljoprivredu, tako da ćemo tu morati vrlo vjerojatno tražiti i malo u nekim strukama specifičnije ljude, odnosno specifičnije struke. Inače, komunalni redari su po nekim novim zakonima, konkretno po zakonu o građevinskoj inspekciji, isto tako dobili neke nove poslove, odnosno neke nove obveze, tako da će, taj dio će biti vezan uz komunalne redare. Ovdje valja spomenuti da vi ste spomenuli klime i to je recimo bila jedna promjena u Saboru između prvog i drugog čitanja jer to je izazvalo puno pitanja, opravdanih pitanja, moram to reći. Tu je u biti zakonodavac, u ovom slučaju Ministarstvo graditeljstva, državne imovine, u stvari uvažilo i prijedloge nas terena da se postojeće stanje na neki način ne dovodi u pitanje, premda je suprotno odredbama zakona, ali svako buduće morat će se tražiti neka druga rješenja. Mislim da će ovaj zakon u stvari dugoročno donijeti dobre rezultate zato što kod projektiranja novih zgrada
Tu će biti na neki način odgovornost najviše na struci, na projektantima da u biti nađu rješenja koja su tehnički dobra, ljudima korisna, a da ne dovode u pitanje izgled zgrade. Ja bih pitao što bi nešto. Vezano, evo vidimo da se obnavlja ovaj dio Radićeva i okolne ulice i sad mislim da bi mogao biti problem sa velikom vojarnom, s obzirom da su banci rekli da ta zgrada više nije upotrebljiva kao takva ni iz obnove, da će trebati srušiti. Pa me sad zanima da li imate kakvih informacija vezano za to ili kontakte sa vlasnicima objekta, s obzirom da se sad već vidim rade nogostup i rizoli oko tamo, mislim da će to se rušiti kroz par mjeseci. Hoće se morati vraćati u prvo pitanje je na mjestu. Znači, što se tiče same velike vojarne, da, ja osobno sam odradio već 3 sastanka sa vlasnikom, vlasnik je Karlovačka banka. Oštećenja koja su se dogodila uslijed radova, činjenica je da su se i na velikoj vojarni dogodila, ali isto tako je činjenica da velika vojarna već dugi niz godina je u stvari van upotrebe i da je zub vremena u jednom dijelu odradio svoje. Ono što mogu reći, o tome bi ipak vlasnik trebao više govoriti, ali evo, s pozicije gradonačelnika, da, vlasnik je pokrenuo prema Ministarstvu kulture, odnosno konzervatorskom odjelu, određene aktivnosti oko tih problema koji jesu. Ono što ja u ovom trenutku znam, a nisam, moram priznati, dobio papir, premda sam razgovarao i imao sam neke razgovore i Ministarstvo kulture. Ministarstvo kulture nije sklono, odnosno mislim da nisu dopustili uklanjanje u potpunosti. To je informacija koju imam. Vjerujem da ju ima i Karlovačka banka. Ovo što ste vi rekli vezano za nogostupe, mislim da će se tu otvoriti još jedan problem i to vrlo brzo, možda već u 9. mjesecu. Mi smo dobili sredstva i prihvaćen je naš projekt obnove trga Josipa Bana Jelačića u sklopu ITU programa i mi u stvari čekamo da ovaj jedan dio radova koji je sad vezan uz aglomeraciju na neki način prođe trg i mi ćemo krenuti sa obnovom trga. Bojim se da ćemo tada imati dosta izazovnu situaciju, ali ja vjerujem rješivu što se tiče same velike vojarne. Što se tiče namjene velike vojarne, tu znate da je bilo pokušaja, moram tu istaknuti i našu županicu i ja osobno, i razgovarali smo i sa vlasnicima, da se velika vojarna ipak na neki način, da se traži neko rješenje koje je opće prihvaćeno, odnosno na koncu održivo. Naravno da zahtjevnost obnove objekta je u stvari najveća zapreka za nekakva konkretnija rješenja. Mislim da je dobro u ovom trenutku da stvarno postoji jedna otvorena komunikacija između vlasnika i nas. Tražimo neko zajedničko rješenje. Naravno, postoje obveze vlasnika, postoje obveze grada, vidjet ćemo. Možda bi bilo bolje da nije ni prodano. Ako je bila javna zgrada, možda bi se... Pa ajde, mislim da smo reći ću i to. U tom trenutku nemojmo zaboraviti ni hotel Central, jel? U tim trenucima sjetimo se, ajde ja se možda malo sjećam, bila je ta generalno neka ideja da se ti stari objekti, da ih se privede svrsi, neko je barem svrsi, i bile su procjene takve kakve su bile. Ono što je nama danas jasno, i to moram reći, evo, i to je nekakav moj stav, kulturna baština kao kulturna baština, pogotovo kad se radi o ovakvim objektima koji su veliki, teško da će biti interesantni privatnim investitorima za ulaganje. I tu taj javni interes, odnosno javni novac je jedini koji može adekvatno ne samo obnoviti, nego i privesti svrsi, odnosno dati nekakav sadržaj. Mi moramo biti svjesni da smo mi u ovom trenutku u Zvijezdi, evo, Oružana će uskoro biti otvorena, ambulanta je Centar za socijalnu skrb, Bosanski magazin zajedno sa veleučilištem idemo u uređenje, obnavlja se Franjevački samostan u potpunosti, naš muzej se obnavlja se mala zgrada gradske uprave, to je sve javni novac. Moram se referirati na Zvijezdu, mi smo 2019. smo donijeli odluku o oslobađanju komunalne naknade za privatne vlasnike, to smo sad produžili do 2026. Negdje mi se čini,
da će ovo sve što se događa, pa i problemi koji jesu na neki način ipak otvoriti i tu temu nekakvih privatnih ulaganja. Nemojmo smetnuti s uma da je Državni inspektorat nakon potresa u Zvijezdi uklonio 5 objekata o svom trošku, privatnih objekata. To su bili privatni vlasnici, to su bili objekti koje nije bilo moguće uopće obnavljati, a bili su opasnost za građane. Tako da je tema Zvijezde poprilično, ja ću reći, slojevita i široka. Ono što ja stalno govorim, naša obveza je zbog svih onih koji su nam, ono što kaže, i namrli sve ovo što imamo, zbog svih onih prije nas koji su ulagali, u najmanju ruku sačuvati onaj interpretativni dio Zvijezde. To jesu velika ulaganja, ali to je vrijednost Karlovca, u stvari to je ono što Karlovac je bio, jest i bit će. Ljudi, hvala vam lijepo. Vidimo se, ja se nadam, opet.